Jutro je u zračnoj luci počelo zvukom sirene. Označen je tako početak vježbe izvanrednog događaja na aerodromu, koja se provodi minimalno jednom u 2 godine. Simulirana je otmica aviona, a prilikom slijetanja u zračnu luku Dubrovnik došlo je do nekontroliranog kretanja zrakoplova. Nakon izlijetanja sa staze, dio zrakoplova zahvaćen je plamenom. Dakle, simulacija je bila ta da je bila prvo otmica zrakoplova, i nakon toga, nakon tih 15 minuta, došlo je do nesreće zrakoplova. I sve službe koje su potrebne i koje su prema našem emergency planu uključene su došle u zračnu luku, dakle počevši od vatrogasaca iz Dubrovnika, preko županijske postrojbe, zatim općinske postrojbe i DVD-i, isto tako i medicinske službe, sve prema propisu i služba, državna služba za zaštitu i spašavanje. Na vježbi je ukupno sudjelovalo više od 250 ljudi. Gotovo polovica su zaposlenici Zračne luke Dubrovnik, njih 160, uz sezonske radnike na aerodromu. Zrakoplov Croatia Airlines simulirao je oteti zrakoplov. Ono što je uloga ravnateljstva civilne zaštite, odnosno mene u ovoj vježbi, zapravo bila više u ovom komunikacijskom dijelu između zračne luke i 112, odnosno našeg integriranog sustava za uzbunjivanje. I nama je jako drago da je ova vježba iskoristila i taj dio, znači da vidimo kako sustav za uzbunjivanje funkcionira. Vježba je uključivala razne segmente, od proglašenja nastupanja izvanrednog stanja, preko postupanja na mjestu trijaže, postupanja na mjestima okupljanja, do komunikacije za vrijeme izvanrednog stanja. Imate nekoliko scenarija, otmica, pa imate eksplozivna naprava, pa imate požar, pa imate izvanredno slijetanje radi nekakve kvara zrakoplova. Temeljem toga se odabere, mislim, mi imamo zračnu luku, stručne službe koje se time bave i na taj način to izabere. I dalje ćemo naravno nastaviti surađivati neovisno o vježbi, da se ti sustavi da budu usklađeni i da svi znamo zapravo što se događa kad se događa. A što se tiče žurnih službi, naravno, oni isto tako kroz ove vježbe unaprijeđuju svoju spremnost i pripravnost i brzinu reakcije. Po završetku vježbe analiziraju se svi postupci i tijek vježbe koja je za vrijeme trajanja tekla po planu.